Dobar dan i dobrodošli na Lingua Croatica, vaš početnički podcast. How do people in Croatia drink tea and coffee? Is coffee just a drink or whole social ritual? What kind of tea do Croatians prefer? Stay with me to find out. Danas pričamo o čaju i kavi. Čaj i kava su dva najpopularnija napitka u Hrvatskoj. Ljudi ih piju ujutro, poslijepodne i navečer. Kava je posebno važna u hrvatskoj kulturi. Nije samo piće, to je način života. Ujutro mnogi ljudi počinju dan sa šalicom kave. Najčešće piju tursku kavu ili espresso. U kafićima možete naručiti različite vrste kave. Espresso, produženu, macchiato ili cappuccino. Ako želite više mlijeka, možete reći jednu kavu s mlijekom, molim. U Hrvatskoj je jako popularno sjediti u kafiću i polako piti kavu. Ljudi se sastaju, razgovaraju, čitaju novine ili samo uživaju u danu. To se zove kava s prijateljima i često traje sat vremena ili više. A što je s čajem? Čaj je manje popularan od kave, ali ga ljudi piju. Osobito kad su bolesni ili žele nešto toplo i umirujuće. Postoji mnogo vrsta čajeva. Kamilica, zeleni čaj, crni čaj, menta ili voćni čajevi. U Hrvatskoj se čaj najčešće pije bez mlijeka, ali neki ljudi dodaju med ili limon. Ako želite naručiti čaj u kafiću, možete reći jedan čaj, molim. Ako želite biti precizni, recite jedan čaj od mente, molim. Kod kuće ljudi često imaju kolekciju čajeva i nude ih gostima. Hoćeš li čaj? Ili mogu ti skuhati čaj? U Slavoniji i Dalmaciji kava je važan društveni događaj. Ako vas netko pozove na kavu, to ne znači samo da ćete popiti piće, to znači da ćete provesti vrijeme zajedno. Također, ako netko kaže idemo na kavu, to ne znači da ćete nužno piti kavu. Možete naručiti čaj, sok ili čak pivo. Bitno je druženje. Korisne fraze, useful phrases. Mogu li dobiti jednu kavu, molim? Želite li šećer? S mlijekom ili bez? Hoćeš li čaj? Koji čaj želiš? A sad pitanje za vas. Volite li više čaj ili kavu? Kako pijete svoju kavu ili čaj? Pišite u komentarima. Nove riječi. New words. Tea. Čaj. Coffee. Kava. Sugar. Šećer. Milk. Mlijeko. Cup. Šalica. To drink. Piti. To order. Naručiti. Hot. Vruće. With. S ili sa. Without. Bez. Friend. Prijatelj, prijateljica. To sit. Sjediti. To enjoy. Uživati. Don't forget to give this video a thumbs up, and if you like this podcast, make sure to subscribe for more episodes in the future. If you want to support my podcast, feel free to visit my Patreon website or buy me a coffee or tea. Doviđenja i čujemo se u sljedećoj epizodi. Ćao!